Idemo ponovno izravno u Potočare, točnije u memorialni centar, ondje je kolega Adnan Rondić. Inače, u memorialnom centru će u 10 sati početi međunarodna konferencija heroine Srebrenice u organizaciji Majke enklava Srebrenica i Žepa. Adnane? Upravo tako, dakle, Munira Subašić, predsjednica pokreta Majki enklava Srebrenica i Žepa, organizatorica ove konferencije sa nama. Dobro nam došli, dobro došli u program Al Jazeera, dakle, heroine Srebrenice. Zašto je ova današnja konferencija, gospođo Subašić, važna? Hvala na pozivu. Važna je zato što mi žene uvijek trebamo prve da budemo, da dižemo svoj glas. Mi rađamo, mi stvaramo novi život. I mislim da žene trebaju da se ujedini. A žene su iznijele najveći teret u svom životu, da li rađanjem djece, da li u poslu, da li uvijek smo na neki način moramo biti u drugom redu. Tako da sam ja odlučila da pozovem sve žene svijeta da zajedno uvežemo ove, da nam pošalju marame, da uvežemo marame, a to je uvezivanje žena svijeta. Da dignemo svoj glas gdje se gož nepravda vrši prema ženama, prema djeci. Moramo zajedno raditi, moramo se više čuti, moramo se izboriti da budemo na prvom mjestu. Muškarci jesu za mene važniji nego žene, ali ipak žene mogu raditi više nego muškarci. To se je pokazalo i u ovom ratu, a i posle rata. Mi, majke enklava Srebrenice i Žepe i druge majke koje smo preživjele rat, nismo htjele da plačemo, nismo htjele da tugujemo. Pokazali smo cijelom svijetu da je prema nama izvršena nepravda, da smo preživjele genocid, ali da smo ostale uspravno, da smo odgojile svoju djecu bez osvete, bez mržnje, jer to je uspjeh majki, a pogotovo majki iz Srebrenice. 27 godina, dakle, od genocida u Srebrenici. Velika iskušenja zapravo, draga naša Munira, koje ste lično prošli i sve vaše sunarodnjakinje, vaše prijateljice, svjedočenja pred Haškim tribunalom, DNK analiza, traganje prije svega za vašim najmilijim. Koliko zapravo sve to ostavlja traga? Pa mislim da je to vrlo važno zbog budućnosti. Jer ako čovjek nije čovjek iz prošlosti, ne može biti ni čovjek budućnosti. Moramo ne da šaljemo poruku da neko nekoga mrzi ili da neko pati, ali oni koji su počinili genocid, koji su uradili, trebaju da odgovaraju, trebaju i da pati, da bi drugi ljudi slobodno mogli da živi. Ovo mi sve radimo zbog budućnosti mladi. Kako mladi iz Srebrenice, tako mladi iz cijele Bosne i Hercegovine, tako mladi iz čitavog svijeta. Djeca su naša budućnost i moramo našoj djeci ostaviti načisto da znaju ko je žrtva, ko je zločinac i da sve žrtve koje su učinjene nepravdom, da se ne smiju zaboraviti. Veliki broj gošći danas ovdje zapravo iz cijelog svijeta. Koliko je, gospođo Subašić, bila važna podrška upravo žena iz različitih institucija, organizacija, aktivistkinja u vašoj borbi za pravdu i istinu? Dobili smo jako, jako veliki broj, blizu 9000 marama poruka od važnih žena iz čitavog svijeta. Svaka je žena važna, i ona koja radi na njivi i ona koja je u policiji. Ali mogu da kažem da smo ipak sretne zato što smo na neki način kroz mreže tih žena koje su nama, čitav svijet danas zna da se ovdje vrši taj skup ili konferencija i da smo mi majke organizatori. To je vrlo važno. Došlo je ovdje puno žena, žao mi je, neke su žene trebale doći, doći i posle podne, jer avioni nešta veze nisu bile kako treba, ali uglavnom stići će i ministrica odbrane i predsjednica suda i jedna vrlo važna žena koja će biti iznenađenje za sve nas. Munira, hvala vam puno i puno sreće, puno uspjeha i danas i u vašem daljem radu. Hvala vam lijepa. Dakle, bila je to Munira Subašić, predsjednica udruženja Pokret majki enklava Srebrenica i Žepa. Upravo ovaj pokret, ovo udruženje u suradnji sa Centrom za postkonfliktna istraživanja i Memorijalnim centrom Potočari organizirao je ovaj multimedijalni projekat pod nazivom Heroine Srebrenice. Dakle, jedan dio jeste ova međunarodna konferencija. Evo, ona počinje ovdje za nekih 10 minuta otprilike, ali i ova instalacija sa maramama, dakle, promocija dokumentarnog filma. Jučer je ovdje otvorena izložba upravo u
kontekstu poklanjanja marama, marama koje su došle iz cijelog svijeta, marama koje su poklonile Srebreničanke, žene ovog dijela Bosne i Hercegovine, dakle Podrinja, žene svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali žene iz cijelog svijeta. Ovo je jednostavno akt, čin, simboličan čin podrške solidarnosti sa ženama Srebrenice, sa majkama Podrinja na njihovom putu koji evo traje punih 27 godina u suočavanju sa brojnim posljedicama genocida. Saša, hvala ti, Adnane.